Pustit će se, tražit će se ponovo sada Topolović u igre 1 na 1 protiv Žganeca. Topolović, ulazi dvica, lijepo. Porobić, sjajan sada okreti, lijepo Vito Porobić. Pik igra sada sa Bošnjakom, ništa nije to urodilo plodom, no tricu pogađa sada. Kao što sam rekao, dobra obrana Splita za sada, teško ti napadi domaćina su do sad nisu previše urodili plodom, no demantirao me sa nešto bolje odigrati do sada, za sada stvari baš i ne idu kako su se oni nadali, ponovno sada dobra obrana gostiju, Lisica, sjajna akcija sada Lisica, neuspješno pored Topolovića, Porobić, ulazi sada dvica za Topolovića i okruglih plus 20, ponovno dobra obrana sada Runjića na Tokiću koji nije mogao ni doći do lopte u napadu. Makoji, 1 na 1 i Makoji za sada u posljednju. Topolović, Makoji, lijepa sada asistencija Makojija za Topolović, Makoji, lijepo sada Makoji, Kuani, Makoji sada, lijepo se sada riješio Perkovića, 14. poen iz odbojke, rekli bismo Makoji, ponovno Makoji, lijepo sada Makoji, Ivana Perasovića, ušli smo u posljednju minutu treće četvrtine. Porobić, Lisica sada sam na šutu za 3 poena i ubacuje Lisica. 7 sekundi još do kraja napada, točnije kraj četvrtine. Uspio je Kuamica protiv Osijeka. Makoji sada lijepo prolazi, no ponovno mala dekoncentracija na Ziceru, no Tokić je uhvatio loptu u napadu. Makoji sići pas koji je trebao ići do Kuanija. Neuspješno, Kuani sada hvata skok. Kuani, lijepo. I Perković gotovo da je bio na lopti, ostala je u posjedu domaće ekipe. Kuani na silu preko keđa ubacuje. Porobić, Kuani uzima tricu, ubacuje Kuani, Bošnjak, Kuani, Lisica se traži, hrabro Lisica, pressing domaćih, greška sada Perasovića, Kuani ide u kontru, polaže